I pozdrav, dobrodošli u još jedan tutorial. Evo, danas ću vam pokazati kako skinuti video sa YouTube-a i MP3. Znači, ovo je kao neki dupli tutorial, ali danas snimam iz dva puta. Znači, pokazat ću vam kako skinuti recimo klip i kako skinuti samo pjesmu s YouTube-a. Evo, uzeo sam primjer ovu. Znači, može koja hoćete, idemo, znači, link, znate šta je, kopiramo ga, idemo na ovu stranicu, link od stranice ću vam ostaviti u opisu, znači ne morate ništa skidati, ništa, tako dalje, idemo znači samo paste, zalijepi i download. Evo ga, znači izbacio nam je te formate i rezolucije koju hoćemo. Imam MP4 360p, 720p, to je znači rezolucija, ima čak i maksimalna. Ajde za početak ićemo ovo. To čisto da vam pokažem, znači ne moram se skidati pošto ovo više zauzma. Sad kako skinuti pjesmu. Evo ga druga stranica. I za nju ću vam isto ostaviti link u opisu. Znači i tu idemo jednostavno, bit će kao neki link, taj ćemo izbrisati. I ćemo novi, znači da sam click paste, convert, evo ga, download. Evo ga, video se skinuo. Evo ga i pjesma se skinuo. Ovo je pjesma. I ništa ljudi, to je bilo to i pozdrav.